Yeah.
Oj samice drvo javorovo, ko te svirao, nikad ne bolovo. Znate da je to ona smotra kada se svi skupljamo ovdje, inače prijašnjih godina u prosincu. Ove godine će biti ipak u rujnu, opet 5. rujna na ovome mjestu. Ali nećemo sada o samici, ako smo čuli samicu za početak, dobro večer svima, dobrodošli na koncert nematerijalne tradicijske kulturne baštine Šokadije, oj prekrasna mladosti. Zašto oj prekrasna mladosti? Zato što ćete večeras vidjeti puno mladosti koja pokušava čuvati i pod ovim pandemijskim uvjetima našu baštinu. Kako onu materijalnu, tako onu nematerijalnu baštinu. A da ne pričam samo ja, Mirka. Sa mnom je Mirza Karić. Ti si meni obećao da ćemo sjediti negdje, ne moram stajati. Aha, ajde idemo sjesti onda. Neke babe. Sad je bolje. Jel je? Inače, Mirza Karić, jedan od ovoga počimalja ili počimača u muškoj vokalnoj skupini Sinovi Atara, koji inače svira tamburu samicu. Između ostalog. I šta još radiš? Pjevam. Pjevaš, što pjevaš? Znači, uglavnom pjevam prvi glas u Sinovi Atara, ali kad neko drugi započinje, onda evo pjevam drugi glas kad moram, šta ću. A to kad ti voditeljica kaže, evo. Neko mi kaže. Znam, radio sam tri godine tu, tako da je sve poznato. Šta da ti kažem? Međutim, da mi ne pričamo sad o Sinovi Atara, ja sam htio Mirzu nešto pitati o samici, o tamburi samici. Budući je umijeće sviranja tambure samice zaštićeno, odnosno nalazi se na listi nematerijalne kulturne baštine Hrvatske pri Ministarstvu kulture i medija. Pa Mirza, što je samica uopće? Pa znači, samica je solistički i tradicijski instrument koji se svira sam, zato se i zove samica, jer svira više glasno, svira u istom tonalitetu uvijek. Najčešće ima 4 žice koje su naštimane u parovima, znači prve dvije su naštimane jednako, druge dvije su naštimane u pravilu za kvartu niže i sviraju se sve 4 odjednom. Najčešće su, ove prve se sviraju kao melodija, ostale su pratnja. Znači, mogu biti i terce se svirat na njoj, može se četveroglasno. To sve ovisi o vrsti pjesmi koju se svira, pjesmi o samičaru, kako on voli i tako dalje. Zapravo možemo reći da je umijeće sviranja tambure samice da ovisi od svakog samičara do samičara. Pa ovisi, da, jer to je i kroz povijest u biti se samica svirala na raznim čijalima i tako zabavama gdje je ono seoskim, jel, gdje nije bilo cijelog benda, nego jedan ima samicu, on svira i najčešće se u to vrijeme i štimalo po glasu toga koji pjeva, nije se štimalo sad na određeni ton, nego on naštima sebi kako mu paše i veselje. Odlično. Znam da su Atari bili prije nekoliko godina na državnoj smotri samičara u Andrijevcima. Jesu. I kak je bilo? Odlično. Još uvijek se priča o toj državnoj smotri. Toliko je dobro. Ja se nadam da ćete doći onda i ove godine. Evo, opet ćemo mi vas pozvati, najmanji problem. A znam da ti voliš puno pričati, ali nemoj. Publika bi htjela čuti kako vi pjevate. Pa evo, koje ćemo pjesme sada čuti još? Znači, sad ćemo čuti još Skoči srna, isto uz pratnju samice, Ajde Dida i uz pratnju tamburaša Procvjetala grana Jorgovana. Procvjetala grana Jorgovana. Ništa, ja mislim da zaslužuje jedan veliki pljesak Sinovi Atara. Idemo ih poslušati. Skoči srna, prijatelju.
da pijemo vina. Ajde, vina, aj ženi sina, da pijemo vina. Alaj, volim sada
nešto organizatorima ovoga koncerta. Organizator nije samo kulturno-umjetničko društvo Tomislav, suorganizator programa je i Međunarodna smotra folklora, odnosno Kulturni centar Travno. Pa bi ja pozvao sada djelatnicu Kulturnog centra Travno, Dragu Bojanu, da nam evo nešto kaže o Međunarodnoj smotri folklora u Zagrebu. Dobar večer svima. Drago mi je da vas mogu pozdraviti ispred Kulturnog centra Travne Međunarodne smotre folklora Zagreb ove godine na ovom prekrasnom trgu, na ovom prekrasnom programu koji je zapravo dio prošlogodišnje smotre folklora. Znate svi da su nam okolnosti bile zaista zahtjevne i neke programe smo jednostavno morali malo odgoditi i prilagoditi uvjetima. Trenutno se pripremamo za 55. Međunarodnu smotru folklora Zagreb, što znači da smo osnovani 1966. A evo od 2019. godine Međunarodna smotra folklora je pripala Kulturnom centru Travno koji je organizira. Nadamo se, evo pandemija nas je zaista malo, da kažem, zeznula pa nam je pokvarila sve lijepe planove koje smo imali, ali mi se ne damo, pripremamo lijepi program pod nazivom Nematerijalna baština kao živa baština. Što zapravo znači da želimo pokazati da nematerijalna baština koju njegujemo u Hrvatskoj zaista ima mlade ljude koji i dalje njeguju, paze, vole i prenose s generacije na generaciju, da to nije samo nešto u prošlosti, da baština nije nešto što je zamrznuto u starosti, nešto zapravo što je živo i što danas možemo itekako s ponosom predstavljati. Hvala Bojana. Međutim, još jedno pitanje, sada si spomenula baštinu. Pa, na koji način zvizde čuvaju baštinu i što je baština? Pa evo, zapravo baština je sve ono što smo mi naslijedili od naših predaka i prenijeli u sadašnjost. Ona može biti materijalna i nematerijalna. Večeras imamo priliku vidjeti i nematerijalnu baštinu i dio materijalne i nematerijalne baštine, recimo u vidu narodnih nošnji i tradicijskog tekstilnog rukotvorstva. Naravno, tu su bećarci, spominjali ste samicu sa mirzom, imamo svatovce, imamo kraljice, zapravo koje nećemo vidjeti večeras na programu, ali se nadamo da ćemo ih vidjeti na Međunarodnoj smotri folklora. Je li to to? Pa što reći? Ja sam mogu reći da zvizde sada nastave sa ovim programom. Što ćete nam izvesti, samo nam reci? Izvest ćemo napjev Oj prekrasna mladosti, po kojoj je ovaj koncert dobio naziv, hvala lijepa. Izvest ćemo neke napjeve uz gajde i na kraju svatovac. Opa, svatovac. O svatovcu ćemo nešto malo kasnije još prodivaniti, ali sa jednom iskusnom Andrijevkom koja ih je otpjevala sigurno stotinu. Zvizde, izvolite. Oj mladosti, kratka si, ej, ej.
bio baš neko, da. Je. Ajde, ne možeš pogoditi jer bi ga, mislim, mogu. To mogu bi, kaj predstavno reći, mogu. Na, sve. Vjeriš u granu, sve. Ali, no, nije mi to gledati, nije mi sve. Ali, malo bilo kmena, malo bilo samo neka tamo, neka. Makše, jače. Rime vole, izmo se. Jadne sve krve. E sad ja sam kazao... Evo opet me isključi. Ja sam kazao da ću ja pričat sa jednom ženom koja je otpjevala puno svatovaca. Teta Janjo. A možete i tetanu povest ako hoće. Ajde, bit će lakše. Ajmo pjesak jedan da ih ohrabrimo. Pa da ja čujem šta... Što je to svatovac? Kad se svatovac pjeva?
Pa svatovac se pjeva kad su svatovi i eto tako onda. A kakvi budu tekstovi u svatovcu? O, to bude svakaki tekstova, i što se smije pjevati i što se ne smije. Ali pjeva se. A šta se to ne smije pjevati? Pa bude, svakaki. Aha, a ja sam čuo da postoji svatovsko nadpjevavanje. Da, postoji. E sad, kad ste se... A to je najbolje, kad si u svatovima, pogotovo kad si kuvačica. Dobro, a zašto? Pa tako, to je najzanimljivije. A s kim se na... Pa, kuvačice i ovi svirači. A i svirači, ali bude sa drugim kuvačima? A, bude i sa drugima, da. I kako to izgleda? A pa, to kaže publika, ona koja sluša to sve. Kad ste zadnje pjevali svatovci? Ne znam, morala bi misliti kad je bilo, či su bili zadnji svatovi. E pa ovako, ja sam bila mlada kuvačica. Ali ja se sad sjećam, neći svatovi u Krnjašu kod Mijatovih tamo, neći su bili prije jedno 2-3 godine. A pa da. I pjevale ste vas, vi ste bile s naša Marga Mijatova. Da. Onda s naša Mirjana Orića, reći snaža. I onda ste tamo otpjevali puno ovoga svatovaca. I na fejsu su završile, samo da znate. Da, bili smo. Dobro. Sad smo čuli nešto o svatovcima. Može pljesak. Bravo! Zvizde, hvala i vama. A mi ćemo sada poslušati žensku skupinu Kuda Tomislav sa njihove dvije pjesme koje će izvesti. Je deseterac sa pripjevima i još jedna pjesma koja je inače iz Velike Kopanice, ali su ju naučile Andrevke pjevati. Andrevke, izvolite. Kako sama brzo teče, dođi niko svako.
bravo domaćini. A evo, sada nam stižu Babogreci na scenu. Čika Ilja, ajmo dvije, tri riječi s vama. Gospodin Ilija Babić ili Čika Ilja? E, dobro. Ja bih vas htio pitati šta je to Bećarac? Pa Bećarac je najveseliji deseterački napjev koji se pjeva u Slavoniji, Baranji i Srijemu. Evo, sad ga pjevaju i u Lici i čuo sam neku večer u Kaptolu i Hercegovina ga pjeva, znači širi se. Širi se. E sada, Bećarac, što to znači ta riječ? Odakle riječ Bećarac? Ko je Bećar? Pa, čujte Bećar. Ja ga u Babinoj Gredi i mi Babogreci gledamo Bećara u čovjeku koji je veseljak, koji se zna lipo doterat, koji zna lipo zapjevat, koji zna lipo najerit kapu i namigivat ženskim i koji je jednostavno ženski osvajač. Negdje Bećara gledaju raspikuću čovjeka koji je sve svoje rastrajbo radi žena, radi pića, no međutim, mi najljepše mislimo Babogreci u Bećaru. Ja vidim da se žene uvijek svedu na zajednički nazivnik cijele priče. I sada u Bećarcu cijela priča je tu i vi pokrenuli jedan festival. Pa ne, 2011. godine u 11. mjesecu naš vrli etnolog i muzikolog i pedagog i dirigent gospodin Mihajl Ferić nakon 2,5-godišnjeg rada i sakupljanju svih vrijednosti po Bećarcu je uspio do te mjere progurati naš Bećarac da postane kulturna nematerijalna baština pri UNESCO. I čim smo mi to čuli, dobar sam sa kolegom Mijom, negdje u prvom, drugom mjesecu sam ga nazvao, šta ti misliš da mi napravimo festival Bećarca, normalno u Babinoj Gredi. I on je bio oduševljen i rekao je da će nam napraviti pravila i postati prvim izbornikom tog Bećar Festa, već je dao ime, Bećar Fest, Alajću se Keri i Bećar. Prihvatili smo i tako je krenuo. To je pravi festival na kom se nagrađuju muške pjevačke skupine, mješovite pjevačke skupine i evo od pretprošle godine, jer lane nismo održali, počeli su sudjelovati i na inicijativu vaše Andrejevčanke, moje drage Marije Vučković, koja je rekla i pronašla i dokumentirala i Čiki Miji i nama da žene isto tako pjevaju Bećarce već 50-ta godina. Ali kad se malo sjetimo ti naših šokačkih svatova, evo ovo što si razgovarao sa snašama u Svatovcu, isto je tako i Bećarce. Nadpjevale su se kuvačice i kuvači, i kuvari, i prije, i priše, i kum, i kuma, i tako dalje. Tako da smo to prihvatili. I ove godine će sudjelovati nekoliko ženskih pjevačkih skupina, normalno i one se nagrađuju. Tu su i tamburaški sastavi, nažalost tamburaški sastav bude najviše 4-5, jer slabčar. Jasno. Znači, vidimo se i ove godine u Babinoj Gredi. Koji je datum, ono? Ove godine je 7. kolovoza 1921. u velikoj hali. Moram vam reći da svake godine nikad nije manje od 1000 gledatelja. Što znači da narod voli Bećarac, jer u Bećarcu čujemo sve. Evo, ove godine će biti i o koroni, i o prostati, i o sve. Ništa, vidimo se početkom 8. mjeseca u Babini Gredi, a Babogreci, izvolite.
Bravo, Babo Greci. I evo nam posljednje skupine koju smo vidjeli večeras na početku programa. To je ženska pjevačka skupina Kuda Lipa iz Semeljaca. Evo tu je njihov voditelj, pokušava se probiti. Evo ga gospodin Mirko. Mirko, da ja čujem nešto o Kudu Lipi iz Semeljaca. Naše kulturno-umjetničko društvo Lipa iz Semeljaca osnovano je 1892. godine pod nazivom Hrvatsko seljačko društvo. Osnovao ga je tadašnji načelnik općine gospodin Đuro Brajković. I poslije, kroz ogranke seljačke sloge 50. godina, u Semeljcima je održana velika smotra seljačke sloge i društvo je tek 1966. godine dobilo službeno naziv kulturno-umjetničko društvo. Odlično. Vi ste danas, inače bio je prvotni plan kako je tema ovogodišnje međunarodne smotre nematerijalna baština kao živa baština. Trebali predstaviti kraljice, igrom slučaja sve je bilo nešto na brzinu, pa nismo. Međutim, da čujemo nešto o kraljicama u Semeljcima. Pa da, kod nas je jedna od prvih školovanih etnologinja, gospođa Zdenka Lehner, u ljetu 1951. godine bila na terenskom istraživanju i u razgovoru sa stanovništvom i naravno između i ostalih sela u ostalim naseljima je isto tako bila na terenu. Došla je do zaključka da su kod nas bile jako onako bogate te kraljice, bile su baš na terenu, znači među ljudima, hodale su sve do 918. godine i poslije ovoga bilo je nekakvih problema sa ondašnjom državom i tako i uglavnom one su prestale tada više ići kao onako sa stanovništvom, znači bez nekakvog uljepšavanja i folklorne scene. Tako da smo mi to 2013. godine spremili našeg prvog kralja nakon skoro 100 godina, malo i više. I tada je jedna djevojka osvojila prvo mjesto na Mladosti ljepota u Slavoniji, u Starim Ikanovcima, kao najljepša djevojka opremljena u Semeljačkog kralja. Evo, ja se nadam da ćemo na smotri ovoga vidjeti te kraljice. Ovoga, i ravnatelj smotre je tu kojeg bi evo sada pred kraj smotre iskoristio pozdraviti. Doktor Tvrtko Zebec, evo u prvom redu sve snima i prati program. Tvrtko, nadam se da ćemo vidjeti stvarno kraljice ove godine u 8. mjesecu u Zagrebu. A sada ćemo čuti tri pjesme. Tako je. Čućemo Zakukala udovica Eva, čućemo Dvi se druge sastale na prelu i Linokolo. Pozdravimo ih pljeskom. Thank you.
bravo Semeljke, bravo i svi izvođači, mislim da su svi zaslužili jedan veliki pljesak. Evo, ja vam se želim svima zahvaliti što ste došli na ovaj predkoncert Međunarodne smotre folklora iz Zagreba, koja je, vjerujemo, da će se održati u kolovozu ove godine. Hvala što podržavate rad između ostalog suorganizatora kulturno-umjetničkog društva Tomislav iz Donjih Andrijevaca, koje je ovaj tjedan stvarno imalo folklorni tjedan sa svim svojim brojnim priredbama, ali evo ovu korona godinu, ja bih rekao, iskoristilo na najbolji mogući način, uz pomoć općine Donji Andrijevci osiguralo nove prostore za rad društva, tako da nam svaka donacija dobro dođe, pozivam vas ovoga ako možete da ubacite koju kunu tamo na ulazu. Nemojte se razbježati, sada nastavlja se program uz tamburaški sastav Sjaj iz Slavonskog Broda. Evo, ostanite, razveselite se i vidimo se, ako ne u Zagrebu na Međunarodnoj smotri, onda na Državnoj smotri Samičara, 23. po redu ove godine, 5.9. u Donjim Andrijevcima. Hvala vam, ostanite nam dobri i zdravi.